I dobro dobrošli u neki tutorial. Zašto neki tutorial? Zato jer nisam smislio ime za tutorial. I jer ne mogu niš drugog smisliti. Znači šta ćemo danas raditi? Danas ćemo raditi ovo. Evo, kao što vidite danas radimo ovo. Znači šta nam sad treba? Trebaju nam efekti. Mi imamo efekte, kao što vidite, jako su lijepi. Vidite, baš su fancy. I treba nam naravno footage, to jest snimka. Kako izgleda snimka, izgleda ovako, sad ćete vidjeti. Evo ovako, ako budemo lagalo, to je zbog ovog screencodera, kako god se zove. Ovo što snima ekran. Znači vidite kako izgleda snimka u stvarnosti. I što mi moramo sad napraviti s nje, ono što ste vidjeli prije naravno. Znači, dođemo na željeni trenutak. Pa na primjer ovdje, stisnemo Ctrl, Shift i D za Windows. Za Mac nemam pojma, ne pitajte me ništa. Znači sad povučemo to na početak, bam. Sad da vidimo kako to izgleda, super. Znači do negdje ovdje. Evo ga. I sad što trebamo napraviti je dodati naše efekte. Znači trebamo naći gdje smo pucali, točnije gdje je on pucao. Evo ovako ovdje. I stavimo muzzle flash na to mjesto. I pozicioniramo ga, malo povećamo možda. Stavimo blending mode na add. Dupliciramo ovaj layer, Ctrl D. I nađemo mjesto gdje smo zapucali. Znači na to mjesto otprilike 2-3 frame-a povučemo ovo. Na primjer ovako. 3 frame-a. Stavimo blending mode tog drugog videa, točnije tog gornjeg dijela na add. Onda stisnemo G ili ovaj mask tool. I maskiramo tamo gdje će biti svjetlost. Znači otprilike ovako, mada možemo napraviti ovo. Znači da, tako nekako. Znači nije bitno ako malo fullate. Znači ovako će ići svjetlost. Pošto ako smo se zapucali, svjetlost bi bila tu. Evo ga, znači što smo mogli napraviti, mogli smo uzeti new solid. Onda nađemo neku boju, na primjer kao što je ovaj flare. Uzmemo tu boju u ovaj tu. Na primjer evo neku narančastu, neku vrstu narančaste. Na primjer ovo, svi kliknemo OK. I stavimo, ja volim to raditi na taj način, ali vi možete na prije. Znači to sam napravio samo da vam pokažem na koji način sve možete to napraviti. Stavimo opet onako par frame-ova. Znači evo. Povećamo. Opa. 3 frame-a dovoljno. Isključimo flare, isključimo ovo. Znači sad uzmite opet onaj tool i pazite da vam je selektan ovaj layer tool, taj solid. I sad lijepo selektate ovako. Znači opet sve dijelove koje će biti usjedinjene. I stavimo opa. Evo tako. Sad stavimo blending mode na add. I uzmemo masks, mask 1, mask feather, samo povećamo feather malo. Možemo i opacity smanjiti. A što ja volim još napraviti je dodat, idemo u efekte, dodat glow. Točnije ovaj CI ili kako god. I zatim smanjiti opacity još malo. Znači ja ovako. Ovako nekako, evo.
Znači tu se može još toga doraditi, ali ovo je samo tutorial, vi morate napraviti puno bolje, kao što vi kažem. Znači evo, kako to sad izgleda i sad, što ćemo sad napraviti još, ćemo ići u taj layer, idemo na taj trokutičnu strelicu, kliknemo, idemo transform, idemo opesati, kliknemo na ovaj sat, idemo frame unaprijed, stavimo je na prilike ovako. Znači dovoljno je 2 frame, ne treba 3, i ovo. Super. Kako sad to izgleda sad ovako. Znači ovako, malo laga pošto ovaj tu moj snimač ekrana snima predobro, pa ono, znate. Znači evo i sad to da pravimo samo za sve. Znači tu je ovo. E da, još možete skratiti flare na 1 frame. Što nema potrebe da bude 2 frame-a, dug. Si mislio da treba, ali vjerujte mi, ne treba. Što si mislio? Evo, znači tako je već puno bolje. Dađemo sljedeći pucanj. Mislim da je bio tu negdje. Da, evo tu. Dodamo naš efekt i tako samo ponavljamo dok ne dođemo do kraja. Znači ja ću sad pauzirat to pa ću staviti kad dođemo do kraja. Naravno samo vi možete uzeti od prije evo tu sranje. Tako onda samo pozicionirati to, taj sjaj na mjesto gdje vam treba, možete malo promijeniti mask. Da se ne mučite ovaj poslije selektat. Evo na primjer, znači tu ne možemo uzeti ovaj flare. Kao što vidite, znači to bi izgledalo samo nikako. Ups. Znači moramo uzeti ovaj site, znači kad nađete koji vam se sviđa samo ga odaberete i stavite u After Effects. Znači evo uzet ćemo ovog, stavimo ga After Effects, pod efekte, pošto ne želim da mi se sve izmiješa. Kako ovo izgleda ovako, super, W stisnemo za ovo, opet V, ovako povećamo, zašto stisnemo to, nemam pojma. Shift Alt, držimo da budemo pravilno, možda ovako, stavimo blending mod na Add. Dodamo glow naravno, dupliciramo ovo. Mada ovdje ne možemo duplicirati, tako da napravimo new solid. Ok. Gasimo solid, idemo ovako. I maskiramo kao prije. I naravno kao prije animiramo opacity na 100, drugi frame na 50, prilike i trećeg nema. Možemo naravno dodati glow ovdje, kao prije. Da izgleda što, mislim, u stvarnosti nema uopće flare-a, ali mi želimo napraviti neku stilističnu stvarnost, kako bi se izrazio drugačije, ne znam. Nešto da bude ima stila onako, mada ako ja radim onda sigurno nema stila.
Znači, evo ga, znači to je sad gotovo. Znači može se tu još raditi dosta. Kao na primjer color correction, ali da ne gubimo vrijeme. Evo vam ga color correction. Znači malo kontrast povećamo. Brightness. Ovako. Napravimo nemamo to tu. Color. Ovako malo. Opa. Evo ga. Samo malo smanjimo crvenu boju da dobijemo neku plavkastu. Na primjer ovako. Znači ja sam to radio sad neprofesionalno pošto je ovo tutorial. Vi morate raditi puno bolje. Razumijete? Puno bolje. Snima to uopće. A snima. Very nice, a? Gore ovo. Znači puno bolje, pošto je ovo tutorial samo da nemam vremena sad puno. Znači ja vam pogledam kako to izgleda. Znači možete još dodati efekte ove zvučne, znači to trebate dodati. Znači zvuk je, ako su vam vizualni efekti loši, znači dobar zvuk vam to nekad može pokriti, ali samo nekad. Kao što sam rekao, ili nisam možda, znači evo.